višnja. Gdje ćemo? E, ćemo, završeno idemo. Provedeni, bez brige, već vas čekaju tu da Kritična masa je prešla. Sluša, jesi ti to probao da vidiš kao student kako da se... A evo upravo to. Probao je, probao. I da se osjetio sam se tako ugodno kad sam sjeo u ovu klupu, za razliku od nekih drugih klupa. Da, na razliku klupa. Dalje krenu.
Ja imam poziv. Pozdravite ovom dragu, tako vidim kako se kada. A penzioner. Živimo, Boga mi, sve da te penzioner. Živimo u našim zrađima. To. U ovim zrađima. Ja sam da okrenemo. Gdje je ti vlad? Računao sam ja. Nadam se da će neko. Drago mi da se vidim malo zgodno. Možemo i za ovaj fakultet iskoristiti puno toga. Pa mi računamo na to.
Bio je, ako znaš, onaj program s Talafasijem. Otvorili su nam da šta hoće. Ja sam kandidirao da fond jedan formiraju, ne znam, $1.5 milijuna godišnje za obrazovanje. Izvrsno. Posebno menadžerski. Mi smo za njih već imali prvi korak. Sjednicu Znanstveno-nastavnog vijeća i savjeta Elektrotehničkog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu. Prije prelaska na dnevni red, čast mi je predstaviti vam sastav radnog predsjedništva koje će voditi ovu sjednicu. To su mjesta, zauzeli vama na lijevo na desno, profesor dr. Uroš Peruško, predsjednik odbora za gradnju Elektrotehničkog fakulteta, profesor dr. Nedžad Pašalić, kada je počela inicijativa za poslijenje djelatnosti Elektrotehničkog fakulteta, profesor dr. Ivan Plačko, direktor, odnosno vršio dužnost direktora za vrijeme trajanja čitave akcije proširenja djelatnosti, docent dr. Luka Korkut, predsjednik savjeta Elektrotehničkog fakulteta, profesor dr. Leo Budin, dekan kada je započela gradnja nove zgrade Elektrotehničkog fakulteta, te Zoran Belobrajić, predsjednik studentske organizacije na ETF-u. Upravo mjesto zauzeo i profesor dr. Milan Šodan, predsjednik Komisije za razvoj. Prelazeći na dnevni red današnje sjednice, drago mi je da mogu pozdraviti diplomiranog inženjera Antu Markovića, predsjednika Saveznog izvršnog vijeća Socijalističke federativne Republike Jugoslavije. Kao i sve ostale drage goste kojima zahvaljujem na prisustvu i želim vam svima dobrodošlicu na Elektrotehničkom fakultetu u Zagrebu. I tražim vam nadu da će vam biti ugodan boravak u našoj sredini. Dozvolite mi da u ime Elektrotehničkog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu, svih radnih ljudi i studenata ovog fakulteta i u svoje lično ime izrazim zadovoljstvo da ste odvojili dio vašeg dragocjenog vremena da bi zajedno s nama podijelili našu radost u ovoj prilici otvorenja ove naše lijepe zgrade. Čast nam je da ste se odazvali našem pozivu na ovu malu i skromnu, ali ipak svečanost. Jednako se osjećamo počašćenim i veselim da nas je naše matično sveučilište pozvalo i ponudilo da ova naša svečanost otvorenja bude sastavni dio proslave Dana Sveučilišta u Zagrebu u povodu svojih značajnih obljetnica 320 godina od osnutka sveučilišta, 115 godina modernog sveučilišta i 20 godina od dodjele počasnog doktorata Josipu Brozu Titu. Ta činjenica i vaše prisustvo danas ovdje i ovim povodom svjedoči da smo još uvijek cijenjeni među članicama našeg sveučilišta kao sređen, efikasan i ugledan fakultet. Biće to veliko ohrabrenje za nas u našim daljnjim nastojanjima da još više učvrstimo red, unaprijedimo rad i kao
do sada u oba pravca i prema studentima i prema nastavnicima. Budući da je ovo proslava otvorenja novoizgrađenog dijela jedne znanstveno-nastavne ustanove, ne smatram potrebnim ulaziti u historiju, iznositi kurikulum, prikazivati djelatnosti dostignuća ovog fakulteta. Zato će biti prilika uskoro, jer za 5 godina dolazi dijamantni jubilej nastave elektrotehnike u Zagrebu pa i šire. Želio bih samo ukratko osvrnuti se na ideju i razloge zašto je do ovoga što danas činimo uopće došlo. Elektrotehnički fakultet već preko 25 godina ima svoj prostor u jedinstvenom sklopu. Društvo mu je za svoje ondašnje potrebe već tada omogućilo dobre stambene uvjete uvažavajući značaj elektrotehničke struke za svoj razvoj. Taj značaj i potrebe neočekivani su i prebrzo rasli, pa je sljedeći te trendove fakultet u više navrata povisivao upis da bi zadovoljio potrebama privrede. Kada se broj studenata praktički udvostručio, postao je pretjesan prostorom, sakat opremom i sputan nedostatkom nastavnih kadrova. Kako su interes za studije i potrebe za inženjerima i dalje vrtoglavo rasli, fakultet je 1985. godine prihvatio prijedlog udružene privrede, državnih i samoupravnih društvenih struktura da krene u opće proširenje svoje djelatnosti pod uvjetom da mu se zato osiguraju prostorni, opremni i kadrovski uvjeti. Ne čekajući ispunjenje tih uvjeta, fakultet je odmah povećao upis za 1/3, što provodi do današnjeg dana. Danas privodimo kraju prvi dio ove velike i korisne akcije proširenja djelatnosti ETF-a. Ispunjavaju se prostorni uvjeti, vrlo važni i čak neophodni, ali nikako ne jedini za kompletiranje te akcije. Elektrotehnički fakultet neće moći obrazovati kompetentne inženjere bez ispunjenja i preostala 2 uvjeta. Opremljenost modernom instrumentacijom je kondicija sine qua non kvalitetnog obrazovanja ne samo inženjera elektrotehničke struke, ali pogotovo baš te struke. Od samih početaka akcije proširenja djelatnosti pokušavali smo paralelno usmjeravati sredstva i na gradnju i na opremanje. Nabavljen je i stavljen u pogon moderan računarski sistem, povezali smo se u mrežu razmjene podataka EMPAC, opremili smo dio predmeta pripremnog dijela studija nužnim instrumentarijom i konačno dogradili jedan kat od starom gdje isto elektrotehnika čini infrastrukturu. Dovoljno je reći da već 30 godina netom diplomirani inženjeri s našeg fakulteta ne pojavljuju se na spiskovima zavoda reformi. Mladim stručnjacima ovaj fakultet može zato da otvarati perspektivu znanstvenog djelovanja i vlastitog razvoja evropskim pa i svjetskim područjima. Ali teško može konkurirati nekim drugim sredinama kada se ti ljudi nađu pred izazovima, ali nas podrška, privrede i ostalih društvenih faktora ne smije sada napustiti. Mi znamo da je ova zgrada bila velika investicija, velika je žrtva ovoga društva s kojim baš ne cijetaju ruže. Zahvali smo na tome jer da moramo reći da su u tu zgradu uzidane i nemale žrtve ovoga fakulteta. Djelatnost u totalno nenormalnim uvjetima posljednjih godina od početka akcije proširenja, poremetio je sad i naš bitan rad na ovom zapravo zahtjeva započela. Veći broj inženjera ne sumnjuje imperativ budući. Ne želim međutim da prenaglašavajući to ispadne novice. Ne treba bolje i da ne mjerni iskorištavanje okrede za znanstveni nastavi rad i tako dalje. Da bi tu pruženu šansu iskoristili ovo trend evolucije i zahtjevima koje se nameće sve ujedinjenija Europa na ulasku u 21. stoljeće, jer će to sigurno biti i zadaci naše privrede s kojom ostajemo prošlosti. Moramo se srediti nekako kao prije 30 godina. Kada smo vrlo osnovni naši tadašnji diktatori koji mi laja, veseli nas da su neki od njih i danas ovdje s nama. Čvrsto vjerujem da imamo snage i umijeća učiniti opet takve prodore s jednakim. Za ovaj izvještaj pitao sam se kako u 10 minuta dati neke podatke o ovoj zgradi, a da ne bude dosadno. Nekada je to možda bilo lako, puno kubika, puno kvadrata, sve tako dalje, onda je to bilo. Danas ja ću pokušati da ipak neke brojke kažem, ali da vam molim vas malo strpljenja.
desetak minuta mi je dato, znači nastavit ću da to se i održi. Duži niz godina prijavljivalo se na upis na elektrotehnički fakultet oko 1200 kandidata, njih oko 800 zadovoljilo bi uvjete na klasifikacijskom ispitu, a upisivalo se 380 novih studenata u prvu godinu, koliko je bio krajnji kapacitet fakulteta. Godišnje bi u prosjeku diplomiralo 280 inženjera, 72% od upisanih. A onda, pred 4 godine, pojavila se ideja da ETF treba godišnje obrazovati 500 diplomiranih inženjera, odnosno godišnje upisivati 700 novih studenata u prvu godinu. Ideja se temeljila na razvojnim analizama. Potražnja za diplomiranim inženjerima elektrotehnike bila je stalno veća od ponude. Ideja je na fakultetu primljena i kao izazov i kao rizik, a u svakom slučaju kao krupan zahvat. Tako veliki fakulteti ovog profila nisu česti ni u svijetu, naročito ako se ne misli ni pod koju cijenu spekulirati sa kvalitetom. Razrađujući tu ideju na fakultetu, zaključeno je da ju se ostvari ako se fakultet prostorno proširi, ako se opremi suvremeno laboratorijskom opremom, ako se poveća broj nastavnog osoblja i osobe materijala sredstva. 30 novih studenata u prvu godinu, a isto to je činjeno svih idućih 5 godina do danas. Sada na fakultetu studira oko 3000 studenata, a prije ove akcije bilo ih je 1600. U trećoj nastavnoj godini sad se nalazi preko 500 studenata. Odmah se je pristupilo priprema za ostvarivanje cijelog kupnog proširenja. Sizori obrazovanja osiguravaju sredstva za izgradnju opremljene nove zgrade, prosječena na 8,5 milijarda po cijenama početka 87. A SIZ znanosti iz ruke skupština Sizora obrazovanja pribavljene su u periodu ožujak svibanj 87. godine i to na ukupni iznos od 8,3 milijarda dinara po cijenama početka ove godine. Od te godine. Povedeni građanskoj organizaciji Vlade Gordana Zagreba, kao najpovoljnijem ponuđaču. Dobivena je građanska dozvola, prikupila su sredstva u iznosu 1,4 milijarde, što je 12% ukupne vrijednosti objekta. Uklonjeno je dovoljno posljedno 1,6 milijarde dinara i samo 27% ukupne vrijednosti objekta, pa su tipa gradovi uz napredu. U srpnju je trebalo ugovoriti radove unutarnjeg uređenja kako izgleda koncept godine 88 kila u Senju. Prispjela sredstva u iznosu od 1,3 milijarde bila se dovoljna samo da se nastave radovi na zgradu. 21 predavaonicu ukupno sa 1000 mjesta, 30 laboratorija sa 650 mjesta, zatim centralnu knjižnicu, restoran, strojarnice, kloništa itd. Zgrada je povezana sa starim zgradama, tako da sve skupa čini jednu ukupnu cjelinu, a prostor koji je u ovu novu zgradu su smještena 4 zavoda, a u oslobođeni prostor u novim zgradama, u starim zgradama, proširili su se ostalih 7 zavoda. Ukupno neto površina zgrade je 12.000 kvadrata sa komunikacijama, dok je bruto površina, uključujući sklonište sa 1.000 kvadrata i računajući ovu dvoranu dvostruku, takve su građevinske norme, iznosi 17.000 metara kvadrata. Zgrade pratile su sve uobičajene poteškoće koje su svojstvene praksi građana u Jugoslaviji. Međusobni odnosi partnera u građenju, investitora, izvođača, projektanta, nadzora i konzultinga te državnih organa pravno su na nivou koliko je pravna država. Nerijetko se ugovore smatra samoupravnim sporazumom. Sankcije za neispunjenje ugovora su zanemarive. Projektiranje, koordinacija u projektiranju otežan itd. Jedna specifična poteškoća za ovaj objekt bila je prekratko raspoloživo vrijeme za projektiranje i kontrolu projekta, što je zahtijevalo kasnije neke izmjene prosto problema, ostatak ostaje za rješavanje. Građenje objekta pratila je visoka inflacija, što je kompliciralo poslovanje i izvođača i investitora. Finansiranje objekta bilo je neredovno znatno. Do sada je prispjelo, a praktički utrošeno oko 33 milijarde dinara. Taj podatak naravno bezvrijedan je jer su to sume od koje su dolazile u različitim vremenskim periodima. Ako se sva sredstva preračunaju na današnje cijene, još bolje u dolare, prema trenutnom kursu u trenutku prispijeća pojedinih iznosa, onda slijedi da su pristigla sredstva od 33 milijarde, danas vrijedna 404 milijarde, odnosno 10,5 milijuna za svojim uspjesima, dugovati na svojim posrtajima. U njoj će primati svoje diplome i dugo i trajno će se sjećati ove zgrade, ulicu Proletarskih brigada, koja će u buduće biti znak prepoznavanja ETF-a umjesto dosadašnjeg nebodera, kojem zahvaljujemo za prošlih 25 godina i budućih istorija.
500 novih inženjera elektrotehnike, diplomiranih inženjera elektrotehnike, svake godine izlazi iz ove kuće, izlazi će iz ove kuće i zakucati na vrata privrede, neka im ona budu širom otvorena. Zgrada je gotova, kao kad dijete odraste i ide u život, ostaje nada da će uspjeti. I na kraju, dozvolite, u ovom poslu mnoge susrete smo imali, mnogi su surađivali, upoznali smo se, sprijateljili smo se, sporili smo se, završili smo ovaj zadatak, ja se i lično svima učesnicima zahvaljujem. Savjet Elektrotehničkog fakulteta Zagrebu je na svojoj izvanrednoj sjednici održane dana 13. listopada 89. godine donio odluku o dodjeli priznanja Elektrotehničkog fakulteta. Priznanje Elektrotehničkog fakulteta dobili su magistar Vera Bočkaj, Mirjana Đurić Filipa, Ivan Garac, diplomirani politolog, diplomirani inženjer Mehmet Ibrahim Pašić, diplomirani inženjer Oskar Jeromela, diplomirani inženjer Vjekoslav Karara, diplomirani inženjer Rudolf Kolar, diplomirani inženjer Valent Kralj, Rade Lolić, dr. Zvonimir Marić, magistar Zlatan Markotić, Stanislav Mufić, diplomirani inženjer, diplomirani inženjer Ilija Potkonjak, diplomirani ekonomist Ante Smoljo, diplomirani ekonomist Milo Stojić, dr. Darko Šeparović, magistar Ivan Škunca, diplomirani ekonomist Vera Šodan, diplomirani inženjer Slavko Tomić. Ova priznanja bit će podijeljena nagrađenima na posebnoj svečanosti. Na dodjelu plaketa i povelja molim predsjednika savjeta da pročita odluku savjeta o dodjelu plaketa i povelja. Savjet Elektrotehničkog fakulteta u Zagrebu je na svojoj sjednici od 13. listopada 89. donio odluku da se zbog posebnih zasluga za izgradnju nove zgrade fakulteta koja će omogućiti izobrazbu još više inženjera potrebnih našoj privredi i društvu dodjeli plaketa Elektrotehničkog fakulteta i posebno priznanje i zahvalnost profesoru doktoru Stjepanu Bratku, potpredsjedniku Izvršnog vijeća Sabora Socijalističke Republike Hrvatske, za njegovo posebno zalaganje u koordinaciji svih aktivnosti oko financiranja izgradnje nove zgrade. Za njegovu trajnu brigu za gradnju, usprkos čestim financijskim i drugim problemima. Bude na vrijeme i kvalitetno. Slijedi dodjela zlatne plakete iz nagrade Josip Lončar.
Dozvolite mi samo nekoliko riječi o povijesti i značenju te nagrade. Nagrada nosi ime akademika profesora dr. Josipa Lončara i dr. honoris causa Zagrebačkog sveučilišta, čija studija glave kipara Kosta Angelija Radovanija nalazi se danas ovdje na ovom postamentu, mislim s pravom među velikanima naše povijesti i nauke. Profesor Lončar je bio jedan od osnivača studija elektrotehnike kod nas prije 70 godina. Neumorni i u najboljem značenju te riječi silno radosnali istraživač i pedagog. Slobodno se može reći da je uvijek prenosio u našu sredinu najnovija svjetska dostignuća elektrotehnike za koja kao da je imao sredstvo čuti. Paketu dodjeljuje znanstveno-nastavno vijeće elektrotehničkog fakulteta prema utvrđenom pravilniku za značajan doprinos razvoju znanosti i nastave, samo dokazano vrhunskim znanstvenicima isključivo iz vlastitih redova. Za nas ta nagrada ima vrlo veliki ugled. Današnja dodjela zlatne plakete po prvi puta je, a možda i jedini put, donešena odlukom znanstveno-nastavnog vijeća po izuzetnom postupku. Uvjereni smo da smo ispravno postupili, jer ako se zaista radi o velikom doprinosu elektrotehničkoj struci, onda ova nagrada dolazi u prave ruke. Ja ću pročitati tu odluku. Anti Markoviću, diplomiranom inženjeru elektrotehnike, podjeljuje se najviše priznanje Elektrotehničkog fakulteta u Zagrebu, zlatna plaketa Josip Lončar, za značajan doprinos uspješnom razvoju Elektrotehničkog fakulteta u Zagrebu. Ja molim promotora za ovu priliku, profesora dr. Uroša Peruška, da pročita obrazloženje te odluke. Ante Marković, diplomirani inženjer, rođen je 1924. godine. Učesnik je narodnooslobodilačke borbe od 1941. godine. Diplomirao je na elektrotehničkom odsjeku Tehničkog fakulteta u Zagrebu 1954. godine na smjeru jake struje. Njegov aktivni doprinos razvoju ovog fakulteta počinje već tokom studija, gdje je obavljao niz funkcija u studentskoj organizaciji i organizaciji Saveza komunista. Još prije diplomiranja, 1953. godine, zapošljava se u tvornici Rade Končar, gdje je do 1961. godine radio na poslovima projektanta, samostalnog projektanta, šefa prototipne radionice, pomoćnika tehničkog direktora i pomoćnika generalnog direktora. Rukovođenje poduzećem preuzima 1961. godine kao generalni direktor, odnosno kasnije predsjednik složene organizacije društvenog rada. I ostaje na toj funkciji preko dvije decenije. Kao tijestu povezano sa arhitekta i Rade Končara, kao što i neću suradnju s prirodom uopće. Ta je suradnja u pojedinim razlozima bivala toliko tijesna, da se gotovo nije znalo da li su pojedini profesori primarno primarnici fakulteta ili su formalno primarno konstruktori, rukovodioci razvoja ili proizvodnje u tvornici Rade Končar. Da daje privredni dužnost potreban povećani broj što bolje osposobljenih inženjera. Inženjer Ante Marković je i kasnije kao predsjednik predsjedništva Socijalističke Republike Hrvatske i predsjednik Saveza fizičkog vijeća neprekidno podržavao akciju proširenja fakulteta kroz proširenje prostora, opreme i kadrova. Aktivno je učestvovao u mnogim važnim zbivanjima na ovom fakultetu, od rasprave o nastavnom planu i programu do otvorenja novog računarskog sistema i ETAK mreže za prijenos podataka u okviru sadašnje akcije proširenja. Ante Marković, da primi zlatnu plaketu Josip Lončar iz nagrade, posvećena tome imenu.
katedru i održi prvo predavanje u ovoj novoj zgradi ovoga fakulteta i otvori. Asistenti, profesori, akademici, kolege, nemojte se plašiti, neću održati cijelo predavanje. U ovakvim prilikama ne može čovjeka da ne podlegne emocijama, jer one se ne događaju tako često. Vrlo često se događaju ako se doglede jednom u životu. Dodijelio Elektrotehnički fakultet dodjelom lika profesora koji je i mene odgajao i mene učio kao i generacije studenata. Ono što sam naučio na Elektrotehničkom fakultetu od osnova elektrotehnike koje smo polagali kod profesora Lončara, poznatog i po onome veliki plus i mali minus, i još dva, dovoljno da se ipak prođe, pa do onoga kako se je trudio da nam objasni fizikalne pojmove elektrotehnike, polja, nečega što postoji, funkcionira, a ne može se opipati. Treba sebi to znati, predočiti, predstaviti. To, barem ja za sebe mogu reći, što sam naučio na elektrotehnici, da sebi znam predstaviti fizikalne pojave i da ih onda mogu razumjeti, moram kazati da mi je kao osnovno, što sam naučio, uz radne navike, jer savladati elektrotehnički fakultet bez radnih navika nije moguće, je bilo osnovna pretpostavka i za sve drugo što sam kasnije u životu radio, pa i kad sam ušao u druga područja, kao što je ekonomija, jer sve ima svoje zakonitosti koje su prirodne, a ako se shvate neke osnovne, onda je tim lakše savladati druge. Elektrotehnički fakultet je od svojih prvih početaka, od dana kada su mlade generacije poslije rata, često i vojničkim uniformama, često sa minimumom mogućnosti materijalnih pretpostavki za svoj rad i za život čak, često i gladni, ali došli sa entuzijazmom Titovih boraca koji su upravo prošli rat i revoluciju i koji su se našli zajedno sa onima koji su redovno školovani i koji su našavši se u vrlo skromnim uvjetima, u laboratorijima koji su prije pripadali prošlosti nego današnjosti, učili prve kontakte i pojmove sa elektrotehnikom, spremajući se da daju svoj doprinos, kako smo tada govorili, u obnovi i izgradnji naše zemlje. Tada se i formirala jedna generacija koja je imala toliko snage da gradi sebe i da gradi Elektrotehnički fakultet i da zajedno s tadašnjim profesorima radi na programima, ne samo u smislu njihovog formiranja, nego i njihove realizacije. Ta generacija se i dogovarala ko će trebati na osnovu afiniteta koji ima gdje ići da radi, ko će ostati na fakultetu, ko će ići u privredu. Ali kada smo išli i na privredu i na fakultete, ostali smo trajno povezani, smatrajući da se ne može odvojiti jedno od drugoga. Istina je, što reče profesor Peruško, vrlo često nismo znali gdje je kome pravo radno mjesto. Da li za konstrukterskim projektantskim stolom u Radekončaru ili za katedrom u nekom institutu, laboratoriju Elektrotehničkog fakulteta. Nesebično, najbolje stručnjake smo jedni drugima stavljali na raspolaganje, a kad su zato sazrijevali uvjeti
onda su oni i definitivno prelazili na jedan ili drugi posao. Kroz cijeli taj rad došli smo do saznanja da obično elektrotehnika i nije, rekao bih, nešto što u industriji, u privredi, samo po sebi predstavlja zaokruženu jednu cjelinu, osim u proizvodnji elektrotehnike, elektrotehnički proizvod. Ali isto tako, da bez elektrotehnike, da bez onoga što ona nosi, poče od energije pa do elektronike, do informatike, ni jučer, ni danas, a sutra još manje, može da se razvija svijet i društvo uopće. Onim trenutkom kada bismo ostali bez nje, savremeni život je stao. Svjesni toga, izgrađujući takvu suradnju, kada smo razmišljali kako da pripremamo pretpostavke i preduvjete za jednu novu, savremenu izgradnju naše zemlje, kako da se pripremamo za adekvatni ulazak u 21. stoljeće, došli smo do saznanja da je neophodno da anticipiramo, ako tako mogu reći, dio tog razvoja i da na području izgradnje elektrotehničkih kadrova, bez kojih nema ni infrastrukture, ni savremene tehnologije, ni ovladavanja, rekao bih, svih funkcijama života, jer nema toga gdje danas elektrotehnika nije ušla, od osnovnih tehnologija, znanosti, pa do života u pojedinoj kući, u porodici, u bolnici, u školi, da pripremanje kadrova koji treba da nose taj dio razvoja predstavlja prvorazrednu ulogu i zadatak svih nas i društva u cjelini. Bez obzira na to kakve probleme imamo, bez obzira na to šta sve moramo rješavati, a problemi su uvijek bili ogromni, sada možda veći nego ikada, ali osnovni problem, osnovno što moramo riješiti je čovjek, osposobljavanje čovjeka. U punom smislu riječi, njega kao ličnosti, stručnjaka, entuzijaste, kreatora, organizatora, onoga koji motivira, koji stvara, koji se bori uvijek za novo i novo. I lakše ćemo riješiti, ja sam toga uvijek bio svjestan, sve drugo nego čovjeka. I zato tog čovjeka koji nam je najveća šansa i najveća snaga, najveći potencijal kojega imamo, može biti i najveći limit, najveća zapreka, ako taj potencijal, tu snagu, ne budemo znali iskoristiti. Odlučivši se za izgradnju novog elektrotehničkog fakulteta, koji će dati jedan novi kvantitet, a zadržati kvalitet kojega je postigao elektrotehnički fakultet, koji je sve ove godine, ne slučajno, bio najnapredniji i u smislu organizacije, sadržaja, funkcioniranja, mehanizama, praćenja znanosti, uključivanja u privredu, nije bio slučajan upravo zato što je taj fakultet cijelo vrijeme bio tako intenzivno povezan sa privredom, sa industrijom, s njom ispremiješan, sa njenim tokovima i krvotokovima. I na taj način je bio i primoran da prati sve ono što se događa i da sam sebe u skladu s time i razvije. Takav elektrotehnički fakultet i u budućnosti nama treba. Treba da daje najkvalitetnije kadrove, treba da daje i kvalitet i kvantitet koji je neophodan našem društvu, našem privredi, našoj privredi i njenom razvoju. Nije nikakav kompliment ako kažem da smo od odluka do realizacije, do današnjeg dana uspostavili odličnu koordinaciju i kolaboraciju svih faktora. Mijenjali su se dekani kroz to vrijeme, ali kao
da se nije mijenjao ni entuzijazam, ni spremnost, ni angažiranost onih ljudi koji su dolazili na čelo Elektrotehničkog fakulteta. Dozvolite da i ja, kao onaj koji je, eto kao što ste danas i čuli, od inicijatora pa nadalje bio skroz angažiran, ovdje izrazim svoje veliko priznanje svim drugovima na Elektrotehničkom fakultetu, od dekana pa do profesora Šlogana, koji su sa ogromnim entuzijazmom, ulažući sve svoje znanje, sposobnosti, ulažući sve svoje vrijeme, upravo slobodno da se ovaj fakultet na najbolji način završi i stavi u funkciju. Upravo to, takav entuzijazam, spremnost za angažiranje, usagledavanje vizije onoga što nosi, to zašto se zalažemo, i je ono što danas mora da dominira u našem društvu. Poslije dugo godina kriza u kojima se nalazimo, u kojima nismo bili sposobni da nađemo rješenja u suprotnostima savremenog razvoja našeg društva, konačno smo sazreli da konstatiramo da nije više dovoljno da mi samo dotjerujemo postojeći sistem, nego da moramo sistem temeljito mijenjati. I upravo se nalazimo u fazi ne rekonstrukcije, nego izgradnje potpuno novog ekonomskog, privrednog, društvenog, pa i političkog sistema. Problemi u kojima mi to radimo, uvjeti u kojima te promjene vršimo, su izvanredno složeni. Kriza u kojoj se nalazimo je duboka, ali iz te krize izrastaju i realne pretpostavke, izrastaju i ljudi, izrastaju i uvjeti za prevazilaženje same krize. Svaka kriza i daje one koji su sposobni da je riješi. Mogao bih reći da u svemu što smo do sada radili, da smo stvorili pretpostavke, da se stvara kritična masa, da se može iz priprema krenuti u samo formiranje novog sistema, u prvom redu ekonomskog, koji treba da znatno većom efikasnošću i političkom demokracijom riješi suprotnosti našega razvoja. Osnovni zadatak kojega moramo u sljedećim godinama, a iduća godina je ta u kojoj se mora provesti odlučujuća bitka, u kojoj treba da dokaže da li su sazreli uvjeti i kritična masa svih faktora, i ekonomskih, i privrednih, i organizacijskih, i općih, svjetskih, i naših unutrašnjih, i ljudskih. Da li je sazrela ta kritična masa da u idućoj godini dođe do odlučnog prijeloma u kojem treba da počnu funkcionirati i graditi u jednom procesu razvoja nove institucije, nova infrastruktura i novi mehanizmi privrednog sistema, građeno je na tržišnim osnovama, uz istovremeno prelazak sa inflatornog na realno financiranje, što je prva pretpostavka da uvjetima novog sistema, u skladu sa tim sistemom, riješimo ne samo privremeno, nego i korijene inflacije. Drugo što moramo u tom istom vremenskom periodu otvoriti novi ciklus razvoja, koji nam je neophodno potreban, ne samo da bismo savladali svoje tekuće probleme, nego da bismo bili sposobni da savladamo i hipoteke, dubioze, da savladamo deficite prošlosti, a da otvorimo
i prostor za jedan novi, zdravi razvoj u kojem ova zemlja i njen sistem imaju uvjete da postanu jedna od najprosperitetnijih zemalja u svijetu. Taj novi ciklus razvoja koji treba da bude građen na potpuno novoj strukturi koja nama nedostaje, nije moguć bez ljudi, bez njihove inicijative, bez njihove kreacije, bez njihove motivacije, bez njihovog interesa. Studenti koji će se obrazovati na najbolji mogući način, ne samo sa tradicijom koja je formirana na ovom fakultetu, nego i sa svim onim što će još novoga biti sposoban da na sebe preuzme i da razvija, su jedna od garancija za takav budući razvoj. Ja se nadam da ćemo zajednički u tom pogledu, stvarajući ove pretpostavke za to, moći da i postignemo odgovarajuće rezultate. I treće, moramo otvoriti prostor za razvoj političke demokracije, za razvoj sloboda ljudi, njihovo pravo da odlučuju o sebi i takvu pravnu državu i njenu zaštitu, da ta njihova prava nikog ne može dovesti u pitanje. To je sve paralelni posao na kojem moramo raditi i u tom smislu, u smislu svega ovoga i treba da odgajate ljude, da odgajate kadrove, da ih ne samo da taknujete entuzijazmom koji je neophodan, nego istovremeno i da ih naoružate maksimalnim znanjima, da razumijevajući savremena kretanja, razumijevajući njihove tendencije, da ih maksimalno ta svoja znanja stave u funkciju razvoja, u funkciju svega onoga što ovoj zemlji i ovom narodu treba. Problemi u kojima se nalazimo su ogromni. Ali danas su šanse za izlazak iz tih problema neuporedivo veće nego što su bile još samo prije nekoliko mjeseci. Evo ovakvi pothvati, skoro nemogućim uvjetima, kao što je izgradnja elektrotehničkog fakulteta u kojem danas jedimo i u kojem danas razgovaramo, su dokaz šta se sve može napraviti ako znamo šta hoćemo, ako smo spremni da se angažiramo i ako smo pri tome jedinstveni kao što smo bili u izgradnji elektrotehničkog fakulteta, sumnje, ne da imamo šanse, nego da ćemo uspjeti. Dozvolite da čestitajući elektrotehničkom fakultetu na novim prostorima, na novim uređajima, na novim mogućnostima, na svemu onome što od njega društvo traži, a u što nema sumnje da će on na najbolji način izvršiti, da ovim, tako smijem reći, uvodnim ili prvim predavanjem simbolično proglasim elektrotehnički fakultet otvoren. Hvala lijepo. Pozivam vas sve na razgledanje zgrade, a završetak
tog obilaska bit će u našem studentskom restoranu, gdje će biti priređena mala pizza. Thank you.
Jedina mila kuna.
koleginice i kolege, drugovi i drugarice, gospođe i gospodo, velika mi je čast i zadovoljstvo da mogu otvoriti svečanu sjednicu Znanstveno-nastavnog vijeća i Skupštine Sveučilišta u Zagrebu povodom 320. godišnjice osnutka Sveučilišta u Zagrebu, 115 godina od početka modernog sveučilišta i 20 godina od dodjele počasnog doktorata predsjedniku, tadašnjem predsjedniku Republike Josipu Brozu Titu. Otvarajući ovaj skup, sve vas pozdravljam u ime Znanstvenog nastavnog vijeća i Skupštine Sveučilišta. Posebno želim pozdraviti druga inženjera Antu Markovića, predsjednika Saveznog izvršnog vijeća, dobitnika istaknute nagrade Elektrotehničkog fakulteta, koje smo i sami svjedočili prije nepunih jedan sat. Pozdravljam druga Anđelka Runjića, predsjednika Sabora Socijalističke Republike Hrvatske, Sabora koji je ujedno pokrovitelj ovih radnih proslava Sveučilišta u Zagrebu, na čemu se posebno zahvaljujem. Pozdravljam druga Matu Mikića, predsjednika Skupštine grada Zagreba. Posebno mi je zadovoljstvo da mogu pozdraviti među nama altrektore, prethodnike, one u dugom nizu od Habdelića, a poslije oslobođenja od Andrije Štampara, pa do onih koji su evo još živi i tu među nama. Pozdravljam ih posebno, to je profesor Vladimir Serdar, profesor Jakov Sirotković, profesor Drago Grdenić, profesor Ivan Jurković, profesor Andro Mohorovičić i profesor Vladimir Stipetić, prema evidenciji koju imamo, koju smo dobili. Ako sam nekoga propustio, to ćemo nadoknaditi. Profesora rektora Magnificusa Kennera, rektora Sveučilišta u Grazu, profesora Zehera, predstavnika Tehničkog sveučilišta u Dresdenu, profesora Ojara Pena, generalnog direktora Interuniverzitetskog centra u Dubrovniku, te naše uvažene goste iz Kanade, podupiratelje naših znamenitih akcija, posebno skupljanja velikih sredstava za gradnju Nacionalne i sveučilišne biblioteke u Zagrebu. To su gospodin inženjer ovoga sveučilišta Ante Kikaš, predsjednik Kanadsko-Hrvatskog društva poslovnih ljudi i intelektualaca, kako se to društvo zove. Zatim gospodina Jonas Dunića, Ivicu Zunića, Janka Heraka i Juru Balena, koji su se na moj poziv odazvali, a mi ovime izražavamo zahvalnost za ono što oni čine na okupljanju naših iseljenika i na pomoći našem starom sveučilištu. Pozdravljam među inozemnim gostima našeg dugogodišnjeg suradnika sa Florida State University, gospodina našeg porijekla Đorđa Mačešića. Pozdravljam profesora Žarka Dolinara, koji je jedan od onih koji je predložio da radimo na ideji Alma Matris Alumni. Ja sve više na vrijednosti, što je značajno posebno u ovom teškom trenutku za cijelu zemlju. Pozdravljam sve rektore, neka mi ne zamjere što ih neću imenovati posebno, osim što ću spomenuti predsjedavajuće zajednice Univerziteta Jugoslavije, rektora Magnificusa Sveučilišta u Kragujevcu, doktora Živadina Stefanovića, profesor Sekulić, dva prorektora, profesor Valić i akademija. Zahvaljujem na prisustvovanju u proslavi i pozdravljam članove konzularnog zbora, gospodu Karela Ručka, Yu Gong Sua,
Alfreda Franka, Tadeuša Nestorovića, Vitora Neškoda, Marka Smita, te gospodina Leopolda Medihara, gospodina Siniha i gospodina Karla Heinrich Kemera. Pozdravljam i predstavnike vjerskih zajednica. Drugarice i drugovi, dame i gospodo, veoma cijenjeni i uvaženi gosti, kolege, dragi prijatelji. Stvarno je posebna čast što mogu u ime Sabora naše Republike, koji je pokrovitelj ove visoke proslave Zagrebačkog sveučilišta, pozdraviti sve vas prisutne koji ste došli u veličati ovu svečanost. Kad je s prvog dana jeseni 23.9.1669. godine rimski i austro-ugarski kralj Leopold I svojom diplomom dao prava sveučilišta Jezuitskoj akademiji i Slobodnom kraljevstvu grada Zagreba, naš grad je prema nekim listinama i ljetopisima imao oko 400 kuća i 2000 stanovnika. To je burno povijesno doba u kojem Petar Zrinski, Krstopran Kopan, koji u zaljevu protiv Habsburgovaca radi oslobađanja hrvatskog naroda od tuđinskog jarma, da bi svega nepune dvije godine nakon te Leopoldove diplome stavili svoje hrabre glave na panj u Bečkom Novom mestu kao žrtve jednog tipičnog političkog procesa. Istih tih godina veliki borac za slavenstvo i znanstvenik Juraj Križanić zatočen je u sibirskom Tobolsku gdje piše svoje znamenito djelo Politika ili razgovor o vladateljstvu. U tim uvjetima nije čudo što su trebale proći još 200 godina da bi se stvorile pune pretpostavke za realizaciju diplome i formiranje modernog sveučilišta u Zagrebu. I tako, na današnji dan, pred 115 godina, 19.10.1874. ban Ivan Mažuranić, veliki pisac, otvara Kraljevsko sveučilište Franje Josipa I u Zagrebu sa 4 fakulteta, pravom, teologijom, filozofijom i medicinom. 3 godine iza Pariške komune ili Rakovičke bune, 5 godina nakon otvaranja Suezskog kanala, 2 godine nakon što je Philip Fogg u knjizi Žila Verna obišao svijet u svega 80 dana, ili što je zanimljivo godinu dana iza izuma prvog pisačeg stroja. Zagreb u kojem tada živi 35.000 stanovnika dobiva zajedno sa 7 godina starijom Jugoslavenskom akademijom znanosti i umjetnosti jezgru znanstvenog, kulturnog i prosvjetnog razvoja. Te iste 1874. godine, kad je osnovano naše moderno sveučilište, Šenoa postaje urednik vijenca. U Rusiji se pojavlja prvi prijevod Marksovog kapitala, a u Parizu je izvješena čuvena slika Claude Monet'a Impresija. Statistike govore da je 70. godina prošlog vijeka u sjevernoj Hrvatskoj i Slavoniji bilo 86,87 potpuno nepismeni stanovnika, pa je uloga novog sveučilišta tim značajnija. Iste godine, kad je najvećom zaslugom mecene hrvatske i južnoslavenske znanosti i kulture biskupa Josipa Jurja Strossmayera, sveučilište počelo radom, pokrenuto se i prve radničke novine u Hrvatskoj, Radnički prijatelj. O doprinosu Zagrebačkog sveučilišta tokom proteklih 320 ili 115 godina govorit će se na brojnim znanstvenim skupovima, simpozijima, savjetovanjima, narednih 10 dana. I doista, neprocjenjiv je njegov doprinos razvoju svih sfera društvenog, kulturnog, obrazovnog, znanstvenog, tehnološkog života u Hrvatskoj, u Jugoslaviji. Možda nije neskromno reći i u tom dijelu svijeta. Proizvod tih mentaliteta koji trebalo mijenjati, a i neuspješna reforma. Sve su to ožiljci na tkivu naše
središnje obrazovne, znanstvene i kulturne jezgre svakog, a i našeg društva. No, unatoč tim problemima, Zagrebačko sveučilište nikad u svojoj povijesti nije bilo veće gradilište, niti u svega nekoliko godina načinilo toliko strateških razvojnih pomaka, čiji se rezultati mogu, koji će se vidjeti u budućnosti. Izgrađen je novi moderni ekonomski fakultet koji može stati u zbog svoje infrastrukture svim europskim školama sličnog tipa. Građevinski je dovršeno i veliko je u susjedstvu ove investicije i pred samim dovršetkom je novi značajni prostor centra za molekularnu biologiju koji će pokupiti znanstvenu osnovu biotehnologije i genetskog inženjeringa na realizaciji strateških programa razvoja i naše Republike. Nedavno je pod krov dospjela jedna od najvećih znanstvenih, kulturnih i obrazovnih investicija Hrvatske u njenoj povijesti, 50 milijuna dolara vrijedna velika nacionalna i sveučilišna biblioteka kao strateško središte za povezivanje sa svjetskim nivoima znanja i informacije. Napreduje i gradnja jednog drugog kapitalnog objekta znanosti i zdravstva, sveučilišna bolnica u Zelenoj Ravnici na Trstom Obradu. Sveučilište u Zagrebu dio je terorista sveučilišta u Hrvatskoj, odigravši krajem 60. godina ulogu voditelja za inicijativu za zaštitu krijecije u svijetu, danas je Zagrebnik ima neku ulogu starije i vrata koja pomaže jačanju na pređenju i razvoju pregledanih jezgled industrije, znanja i došle i ravnomjerne razvoje svih djelovanja. Narod koji zanemari i ne cijeni ulogu znanja, razvoja vlastite kulture, obrazovanja i nauke, uz istovremeno čvrsto povezivanje sa Europom u funkciji opće politika svih ima načelno mjesto. Ako smo u tom smislu proteklih desetljeća nešto propustili i izgubili, valja sada nagrada Slovenske akademije znanosti i umjetnosti Franje Račko izražena davne 1862. godine, citiram: "Narod koji prisvoji znanost, obezbijedio si je budućnost, skinuo okove ropstva, oprostio se od gospodarstva tuđeg, stupio je u ove svjetski vlasti." Neodvojivo je citat Račka. U univerzalnu predjelu za vlastitoš, o usponu, o prinosima, o tolikim znamenitim i plemenitim pojedincima, či životi i djelo, utemeljuju neprijeporno svijest o duboku značenju i mogućnostima našeg čovjeka da se vine u spoznavanju svijeta na čudeste misle i da struji općeljudskog napredovanja unosi toliko zapazljive tvari što je naš doprinos civilizacijskom. Dostojnost kojom je ovo sveučilište u svom trajanju branilo i obranilo svoj humani identitet, svoju otvorenost i svoju odgovornost prema svome narodu, prema hrvatskom narodu, prema njegovim najplemenitim težnjama, prema slobodi i jednakosti svih ljudi, prema ideji zajednice. Ovdje posebice ističem neuništivi slobodarski duh u svim vremenima. Zasebično u recentnoj povijesti duh antifašizma i veliki prinos oslobodilačkoj revoluciji i stvaranju federativne zajednice slobodnih ljudi, ravnopravnih naroda i narodnosti. I vrijeme u kojem živimo, i vrijeme koje je pred nama s protivriječnostima i izazovima, ne zatiče ovaj univerzitet da s najpunijom odgovornošću bude sudionikom u oživotvorenju dragocjene zamisli demokratizacije, u dosizanju još viših stupnjeva materijalnog i duhovnog napretka. Zahvaljujem predsjedniku Sabora Rumiću i molim da u ime Zajednice Univerziteta Jugoslavije naš skup pozdravi predsjednik Skupštine te zajednice Josip Blažević.
predsjednik Skupštine Zajednice Univerziteta Jugoslavije imam čast da pozdravim i čestitam svima saradnicima sveučilišta u Zagrebu, radnim ljudima i studentima. Poslije ovog impresivnog i nadahnutog izlaganja predsjednika Sabora Hrvatske, moj pozdrav će biti kratak. Zajednica Univerziteta Jugoslavije okuplja 19 jugoslavenskih univerziteta koji su politikom decentralizacije omogućili ovoj zemlji da obrazovanje, visoko obrazovanje i nauku približimo mladim ljudima, a mogu da kažem da smo u tom projektu doduše donekle kopirali Europu, ali to je dobro. Jer ovi 19 univerziteta su približno postali optimalne cjeline kojima se vrlo intenzivno radi i usmjerava u budućnost. Naše društvo je napokon u historijskim okolnostima kakvi jesu shvatilo da univerziteti treba da odigraju značajnu ulogu. Mi smo na mnogim našim naučnim skupovima u zemlji, a i u svijetu, razmjenjivali mišljenja o tome kakve su mogućnosti, zadaci univerziteta u savremenom svjetskom, globalnom izazovu savremene tehnologije, humanističkog usmjerenja društva i ekonomskog rasta. Sada se momentalno zajednica Univerziteta Jugoslavije nalazi dva krupna projekta, dva krupna zadatka. Jedan je informaciona tehnologija, naše kompjuterske laboratorije sve više se opremaju sa savremenom kompjuterskom informatičkom tehnologijom. U zajednici Univerziteta Jugoslavije ostvarit se na dobrobit ove zemlje ove osnovne ideje koje smo društvenim dogovaranjem u dobroj mjeri usaglasili. Ponovno čestitam sveučilištu u Zagrebu. A mogu da kažem da su naša tri matična univerziteta, to je Univerzitet u Beogradu, Univerzitet u Ljubljani i sveučilište u Zagrebu, ili u našim uslovima oni izvori obrazovanja i znanja i od ovih 19 rektora i prorektora koji su ovdje prisutni, dobar dio je osnovno obrazovanje, mislim sveučilišno obrazovanje, a i znanstvena priznanja dobilo na ovom sveučilištu. Na dan prije 115 godina,
kada je Hrvatski sabor potaknut akcijama znamenitih ljudi toga vremena i govorom Josipa Jurija Strossmayera o osnivanju sveučilišta jugoslavenskog, donio zakonsku osnovu o otvaranju modernog sveučilišta u Zagrebu, kada su sadržaj i privilegije Leopolda I. iz 1669. ostali zbiljani. Uprava sveučilišta ne misli na svečane isprazne proslave, već na radno obilježavanje ovoga trenutka novim promišljanjem položaja znanosti i visokog školstva. Ipak, sve to činimo kad prijeti propast cijelog sustava obrazovanja i znanosti. Kriza je posvemašnja u društvu i na sveučilištu. U posljednje vrijeme i povijest iznevjerenih očekivanja. Društvo nije iskoristilo dovoljno svoju koncentraciju pameti, znanosti i visokog školstva uopće. Diletantizam i primitivni mentalitet opčinjen svemoćnom ideologijom uništavao je jednu po jednu tradicionalnu vrijednost, obezvrijedio je znanstveni rad pretvorivši ga u potrošnju, vezujući ga za neposredno, pragmatično, za efemerne dnevne ciljeve, zaboravljajući u velikoj mjeri na fundamentalne istraživanja, na cjelovito obrazovanje. Nedostaje radnog prostora, oprema je u najvećem dijelu otpisana, nove tehnologije nema ili nema dovoljno, informatički smo uglavnom nepismeni, sveučilište je marginalizirano, znanost je instrumentalizirovanje, prirodno i spontano autonomno suglasje sastavnica s cjelinom, da umjesto traganja za ograničenim i kratkoročnim ciljevima mora težiti za višim, dubljim sadržajima i ciljevima. Jednom riječju, pozivamo društvo na povratak razumu, barem u većoj mjeri nego što je to činilo do sada. Svjetskog centra za postdiplomske studije u Dubrovniku, toga prvog svjetskog sveučilišta, ovo je naše sveučilište bilo otvoreno za svijet od kojeg je učilo i koje mu je davalo. Htio sam naglasiti da je Tesla jedan od onih velikana koje smo ovdje imali, da su Ružička i Prelog dobitnici Nobelovih nagrada. U kruni Kraljevskog slobodnog grada Zagreba za njegovu 900. obljetnicu sjajit će posebni sjajan Universitas Studiorum Zagrebiensis. Unatoč teškoćama koje postoje, slabostima, treba ukazati na mogućnosti. U duhovnom je pogledu ovo sveučilište imalo stoljećima odlučujuću značajnu ulogu u stvaranju modernog društva i obrazovanju pojedinaca. To je ono što je stvorilo pismenu kulturu, barem modernog vremena, tehničku, predoslovno, medicinsku i humanističku inteligenciju u Hrvata i u ovom kraju od Jurija Habdelića, prvog rektora 1669. i Ruđera Boškovića na ovom. Ovdje studira gotovo 45.000 studenata, a naučava i istražuje gotovo 5.000 nastavnika i istraživača na 24 fakulteta, 3 akademije i 8 instituta, od kojih samo Institut Ruđer Bošković ima više od 400 doktora znanosti. Međunarodni je ugled sveučilišta velik, Interuniverzitetski centar za postdiplomske studije u Dubrovniku, a ovdje je njegov direktor, profesor Ojen. Nadam se da će mu njegovi bliži susjedi prevoditi naše izlaganje. Vrlo mi je žao da nismo osigurali prijevod za nekolicinu naših gosti u koji ne govore našim jezikom, ali oni će biti obavješteni i znaju da je ovo zapravo naša proslava uglavnom okrenuta i sastavljena od naših ljudi. Mi ćemo se posebno odlučiti našim gostima u posebnoj prigodi. Kriza razvoja Jugoslavije povezana je i sa krizom koncepcije obrazovanja i znanosti. U proteklih 25 godina mnogo više se ulagalo u uvoz tehnologije nego u vlastiti razvitak. Prema proračunima našeg istaknutog profesora Kamenara, to je razdoblje popraćeno obrazovanjem velikog broja kadrova koji ne sudjeluju u proizvodnji ili njenom razvoju. Sa 0,8%, odnosno 3,6% društvenog proizvoda što ga Jugoslavija ulaže u znanost, odnosno obrazovanje, te sa 1320 istraživača u znanosti i razvoju na milijun stanovnika Jugoslavije, se ne može priključiti razvijenom svijetu. To beatificirati. Odalo mu je priznanje kao sinu ovoga naroda za njegov ilirsko-gundulićevski san, romantični san o Hrvatskoj u Jugoslaviji. Uvjeti pod kojima radimo krajnje su nezadovoljavajući. S
Stanje znanstveno-istraživačkog kadra na sveučilištima je nezadovoljavajuće. Iz jednog nastavnika radi u prosjeku manje od jednog asistenta, 0,77, posto ako se to smije reći tako. Prosječna je dob asistenata, proizlazi iz biti znanosti i na njoj utemeljenom visokom obrazovanju, iz evropske i svjetske tradicije, a koja znači samostalnost i odgovornost u uređivanju temeljnih odnosa visokoobrazovnog, znanstveno-istraživačkog i umjetničkog djelovanja na sveučilištu. Uz punu slobodu uređivanja rada, organizacije, izbora kadrova, programa i svega drugog što samoupravnoj organizaciji ovog tipa pripada. Autonomija nije nikakva pomodna riječ, ona je naša potreba, ona znači nezavisno, samoupravno organiziranje i odlučivanje, samosvojnost, pravo odlučivanja samostalnog u vlastitim stvarima, naravno vodeći računa o mogućnostima društva. Zakon o sveučilištima se nalazi sada u fazi prijedloga za donošenje zakona. Ono je temelji na nekoliko načela. Prvo je načelo autonomije, drugo je načelo slobode umjetničkog i znanstvenog stvaranja. Treće je načelo, ili jedno od načela je načelo jedinstva znanstvenog i nastavnog rada. I onda slijede druga načela, naročito ona, da sveučilište mora dobiti više sredstava u društvu, od društva, a da bi mu mogla vratiti, a onda o tome što se od društva odvoji, da samo društvo. Reći da je jedino sveučilište ušlo u Europu od nas, iz naše zemlje, i svijet na najbolji mogući način ušlo je pokazujući svoju vrsnoću. Učinili su to naši dobitnici Nobelove nagrade, naših 50.000 stručnjaka koje smo izvezli u svijet, naša gostovanja po sveučilištima, po sveučilišnim središtima, od vrijednosti u svijetu. Naša otvorenost za svijet, naša sveučilišta koja primaju strance, naš interuniverzitetski centar za postdiplomske studije u Dubrovniku koji je osnovan u vrijeme rektora Ivana Supeka, a danas okuplja preko 220 po najboljih sveučilišta svijeta. To je jedinstvena ustanova u svijetu na koju smo posebno ponosni i osjetljivi i koju ćemo pažljivo čuvati. Mi jesmo u Europi, mi smo značajnije u njoj od početka 60. godina kada je započela organizirana međunarodna suradnja koja se danas iskazuje u više od 100 radnih programa sa suradnim sveučilištima, osobito onim u Dresdenu, Rostocku i Leningradu, Münchenu, Mainzu i Budimpešti, Kijevu, Trstu i Grazu, Hamburgu i drugima. Zatim na nekoliko sveučilišta u SAD-u, posebno Tallahassee, Florida State University, u Aziji, u Africi, u novije vrijeme i u Australiji. Na nedavnom sastanku Europske konferencije rektora upozorili smo na zapreke u razmjeni studenata koje stvara Europska zajednica programom Erasmus, koji je idealno zamišljena forma i organizacija suradnje na planu povezivanja sveučilišta i studenata, ali ona favorizira članice Europske zajednice i mi možemo jedino posredno ući preko onih naših suradničkih organizacija kao što je Bolonja i drugi, koji jesu članovi tamo. Mi smo u Europi bili prije drugih. Ruđer Bošković je obilazio sveučilišta od Italije preko Francuske do Engleske i sjevernih zemalja Europe. Malo je poznato da je naš veliki Marin Držić bio prorektorom sveučilišta u Sijeni, da se zalagao za autonomiju i bio uglednim sveučilištarcem u tuđini. U međunarodnim odnosima mislimo da treba favorizirati suradnju sa susjednim zemljama, naročito u okviru programa Alpe Jadran, sa nesvrstanim zemljama, naročito zemljama Afrike, sa zemljama u kojima značajnije jeste prisutna velika dijaspora Hrvata i naših ljudi, kao što su Pittsburgh, Kansas City, San Pedro, Chicago u SAD-u, Toronto, Vancouver i neka druga mjesta u Kanadi, kao što su Sydney, Melbourne i druga Auckland i Perth u Australiji, kao što je Santiago u Latinskoj Americi, kao što je, vidite kako nije lako se navići na novu retradicionalizaciju. I da ne zaboravim Sao Paulo u Brazilu, s kojim imamo suradničke odnose i koje ćemo i dalje razvijati, Urugvaj nudi takve odnose i tako dalje. To su naime mjesta velike dijaspore naših ljudi.
pogledu prijedloga i prioriteta, mi mislimo da u pogledu gradnji, to ćete naći u materijalu, treba nastaviti sada naš prioritet broj 1 postaje prirodoslovno matematički fakultet na Horvatovcu, koji će vratiti ono što je gubilo prirodoslovlje i matematika posljednjih godina, o čemu su naši stručnjaci iz tih oblasti upozoravali. Gradnja će ići u fazama, ali ono u čemu molimo grad da inzistira zajedno s nama, to je da ne dopustimo da izgubi sveučilište Marulićev trg 19, gdje je do sada bila zgrada PMF-a, koju je PMF pokušao u očaju založiti da bi došao do sredstava za nastavak gradnje. Ne možemo jedno gubiti da bismo drugo gradili, moramo zadržati to što imamo, posebno kvalitetne objekte kao što je Marulićev trg 19, kroz koje su prošli mnogi prirodoslovci. Bila bi šteta da to bude, pa makar bila i ne znam kakva sjajna banka ili neko drugi koji ima sredstva, sveučilište mora naći, grad mora osigurati da se ne izgubi taj prostor, a da se novi izgradi, da nam previše toga hvala. Nas zanima i vezani smo zainteresirani kao sveučilište, što mora biti zainteresirano na Centar za molekularnu genetiku sveučilišta, to je taj projekt na kojemu se radi, biologija je znanost koja dobija na važnosti, nudi nam se, poruđen nam je, dan nam je prostor na 50 godina u Franjevačkom samostanu Rožarku. Ako mi ne uđemo tamo, mogao bi ući netko drugi, pa mi da gostujemo u Dubrovniku, to se ne smije dogoditi. Mi moramo naći sredstva, zgrada je dovršena, nju je treba samo unutra urediti. Tamo bi mogao postojati Centar za molekularnu genetiku. Naš veliki molekularni genetičar, profesor Erlich, koji je odavde potekao, prešao na Stanford, stekao sva priznanja, dospio u Francusku i služi sada velikoj francuskoj naciji, a voljan nam je doći, žao mi da nije danas s nama, on je mlad čovjek, a dostigao je vrh, međunarodno učilište, ne samo iz molekularne genetike tamo. Nama leži na srcu još jedan objekt, znanstveno-nastavna stanica sveučilišta na Lokrumu, gdje su se udružila PMF, Šumarski, Arhitektonski, Ruđer Bošković, Institut za oceanografiju, ribarstvo, Splitu i Biološki zavod u Dubrovniku. Treba samo završna sredstva, mi molimo ovo društvo da ima uvida u to i da to pomogne. Mislim da će nam na nekim od ovih objekata pomoći naša okupljanja u svijetu, naših akademaca, naših alma matris alumni koji su i danas ovdje s nama neki. Interuniverzitetski centar mora biti nešto što ćemo čuvati i tamo se može zaokružiti jedna cjelina da se spoji sa dvorcem Pucić u Dubrovniku, koji sada postaje naučna biblioteka Dubrovnika, pa može primiti u svoj prostor i obližnju kuliza. Iz uvida u krizu i ocjene znanja, koristeći se dominantnom osobinom intelektualca, nepopustljivošću u pitanju misli, sposobnošću mišljenja i raspravljanja, sveučilište i njegovi članovi uznastojaće da se ne ugasi prometejska vatra, makar se i opekli, da se ne bi dogodilo najgore, da se smrznu u strašnjem dvorištu kamo nas je bila smjestila dnevna površna politika. Shvatili smo da je uzaludno čekati da će nam drugi pokloniti strpeze gdje su sva mjesta već podijela. Zahvaljujem rektoru na ovom izvještaju i programu koji nam je podnio, a sada molim studenta potpredsjednika Skupštine Adana Bebića da uzme riječ. Vjerujući da je ovo riječ preživljeni izraz političkog govora, ja ću reći više riječ. Vjerujem da svi mi ovdje dobro znamo da je 19. stoljeće pripalo onim državama koje su uspjele, tj. Koje su koncentrirale svoju industriju blizu nalazišta uglja i sirovina, znači njima je pripalo, a isto tako svi mi jako dobro znamo da 20. stoljeće pripada onima koji znaju iskoristiti vlastitu pamet, a i pripadat će mu još i više. Ako nismo, i neki i sami ti, to je starodavci. Sposobnost mladih i onih koji pucaju na vrata sveučilišta i onih koji su u sveučilištu, znači u procesu,
je vrijednost koje je sve učilište i ovo društvo koje moraju iskoristiti. Vrijeme je da piramida sposobnosti bude postavljena u prirodni položaj, da stavimo sposobnost na mjesto koje joj pripada. U vezi s tim ide još jedna istina, da svi, gledano kroz prizmu sposobnosti, ne moraju studirati, pa makar im roditelji bili liječnici, arhitekti ili sveučilišni nastavnici slušanja. A i da svi koji studiraju ne moraju i završiti taj studij. Naravno, isti princip bi morao važiti i za nastavnika, odnosno ustoličiti takvu praksu po kojoj nastavnik nije doživotno pretplaćen za tu ulogu. On tu ulogu stječe, ali je opravdava. Zato je potrebno stvoriti takav sistem financiranja i visokoškolskih organizacija i životnog standarda studenta u kojem će sposobnost biti adekvatno i valorizirana, pa tako niti nastavnik neće biti plaćen po broju studenata, odnosno po glavi, ili satima predavanja, odnosno kvantitativni izraz postaje u ovom smislu kvalitativni. A isto tako student neće moći tako nemilice trošiti društvena sredstva. Moramo izvući tog neodgovornog studenta iz poimanja prava na jednako siromaštvo, dati mu kredit ovog društva, financijski, ali i moralno. Prešli na središnji čin odavanja priznanja zaslužnima, a to je odavanje priznanja dodjele povelje Grada Zagreba Vladimiru Prelogu, dobitniku Nobelove nagrade i počasnom doktoru Sveučilišta u Zagrebu. Sveučilište u Zagrebu je predložilo Skupštini Grada Zagreba, a ono je i prihvatilo da proglasi Vladimira Preloga, da mu dade status počasnog građanina, odnosno da mu dade povelju Grada Zagreba. U prepisci koju sam imao sa našim dragim akademikom i profesorom Prelogom, opetovano sam ga molio da ipak dođe ako može, pa ću vam s vašim dopuštenjem pročitati njegovo drugo pismo. Mnogo poštovani, vrlo mi je žao da se vašemu ponovnom pozivu da prisustvujem 320. obljetnici Zagrebačkog sveučilišta ne mogu odazvati. Nisam vam u svojem prijašnjem pismu spomenuo da osim mene i moja žena i mlade ozbiljnih zdravstvenih poteškoća, pa i to važan razlog što ne mogu dogledno vrijeme putovati. Kao zastupnika koji bi u moje ime primio povelju Grada Zagreba, predlažem doktora Ratiboja Sajverta. Zajvert je ne samo jedan od mojih prvih naučnih suradnika u Zagrebu, nego je mnogo godina moj najbolji prijatelj. Ne znam nikoga drugoga komu bi dužnost da me zastupa rađe povjerio. On mi na telefonski upit odgovorio da će me vrlo rado zastupati. Stidim se da vas moram također zamoliti da me oprostite od dužnosti da napišem nešto o ulozi znanstvenika i znanosti danas. O tome je baš sada za mene vrlo teško nešto bitnoga reći. Kako sam uvijek slične poruke bez sadržaja strogo osuđivao, moram se držati načela dobar pastir, jer što kaže inom i sam svojim potvrđuje činom. Radi toga bi se ograničio da se s nekoliko riječi sjetim uloge Zagreba u mojem životu i da se zahvalim na velikoj počasti, a moj zastupnik bi to pročitao. Svjestan sam toga da ću vas ovim svojim pismom ponešto razočarati, ali ultra posse nemo tenetur, sa srdečnim pozdravima, vaš Vlado Prelog. Sa žaljenjem konstatiramo da nam nije mogao doći naš dobitnik počasti Grada Zagreba, to nije uspjelo ni profesoru Žarku Dolinaru, koji je njegov bliski suradnik ili bio često s njim u kontaktu, on zna da je njegovo zdravstveno stanje, da ne može doći. Ja bih sada molio predsjednika grada, profesora ovoga sveučilišta, doktora Matu Mikića, da pročita odluku Skupštine Grada Zagreba i da onda zastupniku preda ovu povelju koju ćemo možda, ako budu prave prilike, uručiti i osobno posjetiti i prenijeti naše pozdrave našem dobitniku. Izvolite, duže predsjedniče, molim. Molim doktora Zajberta da dođe ovdje blizu. Poštovani druže rektore, uvaženi dekani,
Dame i gospodo, drugarice i drugovi, cijenjeni uzvanici. Izuzetna je čast i zadovoljstvo dodijeliti visoko priznanje Povelju grada Zagreba velikom znanstveniku i dobitniku Nobelove nagrade za kemiju, profesoru Vladimiru Frelovu. Naša radost je to veća što ovo činimo na svečanoj sjednici u povodu 320. godišnjice slavnog Zagrebačkog sveučilišta, koje je i predlagač ovog visokog priznanja. Ime i djelo Vladimira Preloga dobro su poznati našoj kao i svjetskoj kemijskoj javnosti. Rođen je u Sarajevu, školu je pohađao u Osijeku i Zagrebu, studirao je u Pragu gdje je diplomirao i doktorirao. Sa 28 godina dobiva poziv da se vrati u Zagreb i preuzme mjesto docenta, a kasnije i izvanrednog profesora na Tehničkom fakultetu. U sljedećih približno 7 godina razvija plodnu, znanstvenu i nastavnu aktivnost i publicira 48 znanstvenih radova u modernoj organskoj kemiji u Zagrebu. Posebno ističimo njegovo osnivanje istraživačke grupe u Kaštelu, današnjoj Plivi. Ovaj plodan stvaralački zamah prekida na neko vrijeme ratni vihor. Na poziv profesora Lavoslava Ružičke, drugog velikog hrvatskog kemičara, odlazi u Cirih, gdje ga nasljeđuje i dalje razvija svoje znanstveno područje. Znanstveni opus profesora Preloga bogat je i raznolik. Objavio je preko 400 radova. Profesor Prelog je također izuzetan pedagog. K njemu su dolazili suradnici iz svih dijelova svijeta. Za svoje zasluge profesor Prelog je dobio najveće znanstveno priznanje Nobelovu nagradu za kemiju 1975. godine. No to nije jedino priznanje. Nosilac je doktorata honoris causa sveučilišta u Zagrebu, Ljubljani, Liverpoolu, Parizu, Cambridgeu, Bristolu, Manchesteru, Barceloni, te odnedavna i sveučilišta u Osijeku. Član je ili postčasni član mnogih akademija znanosti i umjetnosti u svijetu, ističen iz Jugoslavije, Bosansko-Hercegovačke, Slovenske, Srpske i Jugoslavenske akademije znanosti i umjetnosti. Posebno ističemo da profesor Prelog nikada nije prekidao vezu sa svojim Zagrebom. U njegovom laboratoriju uvijek se našlo mjesta za kemičare iz naše sredine. Pomagao je kada je god mogao savjetom i činom. Uvažavajući i visoko cijeneći cjelokupnu djelatnost znanstvenika, humaniste, pedagoga, rodoljuba, profesora Preloga, posebno njegovu privrženost Zagrebu, Skupština grada Zagreba je na zajedničkoj sjednici svih svojih vijeća 26. rujna 1989. godine aklamacijom prihvatila odluku kojom mu se dodjeljuje Povelja grada Zagreba kao jedno od najviših priznanja našeg grada. Uz najsrdačnije čestitke velikom kemičaru i čovjeku koji je nažalost spriječen prisustvovati ovom svečanom činu, molim da se pročita tekst povelje i zatim njegova izaslanika da povelju primi. Skupština grada Zagreba. Na 6. zajedničkoj sjednici Vijeća udruženog grada, Vijeća općina i društveno-političkog vijeća dodijelila je Povelju grada Zagreba profesoru doktoru Vladimiru Prelogu, dobitniku Nobelove nagrade, u znak priznanja i zahvalnosti za izuzetna dostignuća i doprinos svjetskoj znanosti organske kemije i stereokemije, te za stalnu i plodonosnu suradnju sa Sveučilištem u Zagrebu, čime je uvelike pridonio ugledu Zagreba i Jugoslavije u znanstvenom svijetu. Danom Zagrebu o proslavi 320. obljetnice Zagrebačkog sveučilišta 19. listopada 1989. godine. Predsjednik Skupštine grada Zagreba, dr. Marko Mikić. Zastupnik našega dobitnika, doktor inženjer Ratijevoj Zajvert,
se rodio 16. u Osijeku, gdje je završio realnu gimnaziju. 34. se upisao na Tehnički fakultet u Zagrebu, gdje je diplomirao od mjeseca travnja 39. radio je kao privatni asistent profesora Vladimira Preloga. On je radio u međuvremenu u Plivi, surađuje sa Jugoslavenskom akademijom, honorarni je nastavnik na Prirodoslovno-matematičkom fakultetu. Ja sam mu zahvalan da se odazvao da primi ovu veliku čast, veliku povelju za našeg profesora Preloga. Izvolite sad. Za mene je velika počast da me je profesor Prelog izabrao da u njegovo ime primim pobojnog grada Zagreba i da pročitam vam njegovo zapravo pismo. Dragi sugrađani, proveo sam u Zagrebu svega 14 godina, najprije 7 godina svoje mladosti, od 1915. do 1919. i poslije 2 godine boravka u Osijeku, od 1921. do 1924. Polazio sam tamo 4. razred kućne škole i 6 razreda realne gimnazije. Premda su to bile ratne i posljeratne godine, ostale su mi u najljepšoj uspomeni. U tom razdoblju sam se prvi put zaljubio. U to vrijeme sam se počeo živo zanimati za kulturu uopće, a posebno za prirodne znanosti i kemiju. Od 1915. do 1919. stanovao sam u učiteljskom domu na Sveučilišnom trgu, sada Trg maršala Tita, gdje su sveučilište, kazalište i kazalište Kavana bili središte zagrebačkog kulturnog života. Moja baka me, gledajući sa mnom s prozora našega stana, upozoravala na kulturne protagoniste toga vremena. U jednom tehničkom laboratoriju u Pragu vratio sam se početkom 1935. u Zagreb kao sveučilišni docent tehničkog fakulteta, čime sam počeo svoju akademsku karijeru. Naslijedio sam kao predstavnik Zavoda za organsku kemiju profesora Ivana Marića. Na Zavodu se brzo okupila mala kohorta oduševljenih i nadarenih studenata, nešto posebno. Primili priznanje svojih kolega i drugih znanstvenih radnika i institucija. Tako da mi ja, počasni doktor Zagrebačkog sveučilišta i počasni član Jugoslavenske akademije znanosti i umjetnosti. Godišnjice osnutka Sveučilišta u Zagrebu, dodjeljuje se plaketa Sveučilišta u Zagrebu, Filozofskom fakultetu Sveučilišta u Zagrebu, Pravnom fakultetu Sveučilišta u Zagrebu, Katoličko-bogoslovnom fakultetu u Zagrebu. Ovime Sveučilište hoće pokazati da se dobro sjeća da je Sveučilište počelo sa bogoslovijom, pravom i filozofijom. Ja bih molio dekane Filozofskog fakulteta Branimira Šverka, Pravnog fakulteta Smiljka Sokola i Katoličko-bogoslovnog fakulteta doktora Ćurića da dođu preuzeti plakete Sveučilišta u Zagrebu. Molim profesora Šverka. Član odbora za proslavu.
ste zatečeni sada, naravno, ali evo, ja vas moram. Malo sam spremljen. Čast mi je radost, što mogu, u ime Katoličkog bogoslovnog fakulteta čestitati ovaj dan sveučilišta. U prvom redu gospodinu rektoru, profesoru doktoru Zvonimiru Šeparoviću, koji je i inicijator i glavni promicatelj ovoga slavlja, a potom i cijeloj sveučilišnoj zajednici, koju ovdje zastupaju njezini najugledniji i najodgovorniji predstavnici. Napose nas veseli što je sretno dovršena gradnja novog dijela elektrotehničkog fakulteta. Djelodan je to dokaz da naš grad i naš narod u ovim kriznim i kritičnim vremenima na pravi način spremaju bolju sutrašnjicu. Inače govorim u ime fakulteta kojemu rektor Magnificus bez ustezanja priznaje da je u davnini služio kao matica budućega sveučilišta. Doduše, taj je fakultet već 37 godina isključen iz sveučilišne zajednice u Zagrebu. Vjerujte da zbog toga nikad nismo bili ogorčeni, ni na samo sveučilište, ni na njegove vlasti. Universitas Studiorum Zagrebiensis tri je stoljeća bila uvriježena u srcima hrvatskih teologa. Takva ljubav nije mogla jednim samovoljnim dekretom biti iskorijenjena. Pogotovo jer smo znali da našeg isključenja nije izglasao nikakav narod, a nije ga odobrio ni bilo koji kulturan čovjek u Hrvatskoj. Isključeni smo od jedne ideologije koja je najveću pogibelj za samu sebe gledala u kršćanskom shvaćanju čovjeka i čovječnosti, dakle u onom humanizmu koji je Evropu učinio Evropom. Ista je ideologija nastojala da nas sve skupa bez iznimke isključi iz evropske kulturne baštine, provodeći svojevrstan balkanski kolonijalizam. Ona je 2/5 hrvatskoga naroda isključila iz domovine, prinudivši da drugdje potraže pravi ljudski opstanak. Ona je i toliko tisuća talentiranih, ako ne i genijalnih mozgova, otpravila u tuđinu, dok nam kod kuće prosvjetna mašinerija mora golemim dijelom proizvoditi nekakve moderne analfabete. Srećom, vremena se mijenjaju, jer prema slikovitoj francuskoj poslovici na bajoneti se ne može dugo sjediti. Imamo danas ne samo mrvica nade, nego i krepkih miljokaza, poput ovog dana sveučilišta, koji jamče da se i na materijalnom području života, no nadasve u regijama duha zbiva nešto novo, što obećava bolju budućnost. U tom ozračju nade, razumijevanja i solidarnosti iskreno želim da Zagrebačka univerza, Alma Mater Croatica, oslobođena svake ideološke more, u punoj autonomiji i slobodi služi svome gradu i svemu narodu, kako je to započela pred 320 godina. Hvala. U Zagrebu, osim sveučilišta, postoje još tri institucije, najmanje tri visokoškolske institucije na kojima se uči, podjeljuje diplome, ima studente, indekse i tako dalje. To je Vojna akademija, to je Školski centar unutrašnjih poslova i to su sada već dva fakulteta katoličko-bogoštovna. Ne znamo da li druge vjerske zajednice imaju svoje. Ovo sveučilište ima i duh i obavezu i interes da se poveže u mjeri u kojoj je to moguće, u tom smislu je bilo i u našem programu, da se poveže sa tim vrlo raznorodnim, ali ipak u jednome zajedničkom sa sveučilištem, da obrazuju, da odgajaju, da uče mlade ljude svojim strukama, svojim specifičnim strukama. Je plaketu sveučilišta u Zagrebu rektorima sveučilišta, profesoru doktoru Andri Mohorovičiću, profesoru doktoru Franji Bošnjakoviću, profesoru doktoru Zoranu Bujasu, profesoru doktoru Vladimiru Serdaru, profesoru doktoru Jakovu Sirotkoviću, profesoru doktoru Ivanu Supeku,
profesoru doktoru Predragu Granickom, profesoru doktoru Dragi Grdeniću, profesoru doktoru Ivanu Jurkoviću, profesoru doktoru Zvonimiru Krajini i profesoru doktoru Vladimiru Stipetiću. Nažalost, nisu svi rektori bili u mogućnosti ovdje doći, dvojica od njih su se ispričala, jedan doktor Ivan Supek, akademik Supek, je odsutan na sveučilištima u Sjedinjenim Američkim Državama. Nadajmo se da se nije našlo među 260 poginulih u Kaliforniji, on je išao i na Berkeley, Stanford i druga sveučilišta. Biće dobro da se zanimamo, ne znamo da li je bilo naših građana koji su tamo stradali. To je tragedija koja je i nas pogodila. Ali on je uputio pismo kojim se ispričava, on u Sjedinjenim Američkim Državama i Kanadi drži seriju predavanja o Ruđeru Boškoviću, jedna od njegovih omiljenih tema. A od profesora doktora inženjera Franje Bošnjakovića sam dobio pismo u kojem između ostalo kaže: toplo vam se zahvaljujem za poziv da kao gost, prisustvujem proslavi 320. godišnjice kojem bih se i kao nekadašnji tamošnji student, profesor i rektor vrlo rado odazvao, no moja staračka povučenost i udaljenost otežavaju mi nažalost to prisustvovanje. Zato vas, gospodine rektore, molim da mi moju odsutnost izvolite ispričati uz toplu želju za dalje uspješni razvitak naših sveučilišta. Pozdravljam svoje nekadašnje kolege, kao i ostalo nastavno i znanstveno osobe, a naravno vas i tako dalje. Ja bih sada molio doktora Andru Mohorovičića da dođe preuzeti plaketu sveučilišta. Znanstveni radnici ranga znanstvenog savjetnika, redovnog profesora ili akademici, da te njihove titule ne čita. Prema tome, u
skladu s time, ja bih istaknuo ono sljedeće kandidate i dobitnike ovih priznanja. Pravni fakultet Adolf Dragičević, Siniša Trima, Ekonomski fakultet Ljubomir Martić, Nikola Knežević, Vladimir Nemir, Filozofski fakultet Ovo humanističke i društvene znanosti Rudolf Filipović, Ivo Frangeš, Mirjana Gros, Milivoj Sironić, Petar Guberina, Ludi Subek. Prirodoslovno-matematički fakultet Pavles Pavlović, Ksenofon Milakovac, Dionis Suho, Milan Meštrov, Stjepan Ščaničar. Medicinski fakultet Bosita Durc Živković, Vladimir Tapić, Nijaz Hadžić, Jasna Ivić, Vasko Moačević, Miša Pokrajec, Ivan Prvić, Mijo Rudar, Josip Sokolić, Ivan Šimonović, Zdenko Škrabalov, Fedor Vavić. Stomatološki fakultet Dora Gadić, Šime Spaventi, Zdravko Rajić. Veterinarski fakultet Vjekoslav Srebočan, Hrvoje Gomačić. Farmaceutsko-biokemijski fakultet Stevan Milković. Tu mi dah zastaje. Kao što znate, Stevan Milković nas je napustio. Upravo pred dan, dva. Dozvolite mi da njemu i svim pregaocima koji se nalaze na fronti ove naše bitke na ovoj strani barikade u borbi za istinu, za znanost i boljitak društva kojim pripadamo, odamo minutu šutnje očistu. Slava dr. Mirkoviću, izvanredni član akademije, svim ostalim. Farmaceutsko-farmaceutski biokemijski fakultet Krešimir Lipovac, Arhitektonski fakultet Drago Galić, Fakultet građevinskih znanosti Veselin Simović, Ermin Veler, Zlatko Kostrinić, Mladen Đugaj, Geodetski fakultet Paško Lopić, Fakultet strojarstva i brodogradnje Stjepan Jecić, Marko Majcen, Dragutin Togošak, Josip Kušić, Elektrotehnički fakultet Leo Budin, Vladimir Nagić, Neđat Pašalić, Uroš Peručko, Ivan Plačko, Milan Šodan, Tehnološki fakultet Ivan Filipović, Mladen Bravar, Blaž Knez, Prehrambeno biotehnološki fakultet Tomislav Lobić, Egon Bauman, Rudarsko-geološki naftni fakultet Vladimir Abramović, Vladimir Majer, Fakultet poljoprivrednih znanosti Milan Macelski, Josip Brčić, Zoltan Rac, Šumarski fakultet Marijan Brežnjak, Mirko Vidaković, Fakultet političkih nauka Josip Županović, Fakultet za defektologiju Vladimir Stančić, Fakultet za fizičku kulturu Konstantin Momirović, Fakultet organizacije i informatike Varaždin Franjo Rušan, Metalurški fakultet Sisak Daljko Malković, Fakultet prometnih znanosti Josip Božićević,
Akademija dramske umjetnosti Ranko Marinković, Muzička akademija Jurica Murej, Viša tehnička škola Lade Končar Vladimir Kuterovac, Vodoprivredni institut Križevci Vladimir Čuras, Viša grafička škola Olga Korić, Institut Ruđe Bošković, Marko Granica, Lidija Kolombo, Zvonimir Kočar, Milivoje Zljepčević, Ivo Šlaus, Nedak Tinezić, Nikola Zopko, Mercedes Viša, Institut za medicinska istraživanja i medicinu rada, Marko Šarić, Pavao Rudan, Institut za fiziku Goran Pihler, Institut za društvena istraživanja Sveučilišta u Zagrebu, Štefica Bakijarević, Institut za razvoj i međunarodne odnose Biserka Cvjetićanin, Institut za povijesne znanosti Sveučilišta u Zagrebu, Grga Kampin, Sveučilišni računski centar Boris Auer, Akademija likovnih umjetnosti Ferdinand Kurmer. Posebno raduje da sam baš ja kao prorektor za znanost, za nastavu sveučilišta izabran da pročitam ovu odluku o dodjeli priznanja odličnim studentima sveučilišta u Zagrebu. To su oni mladi koji najviše očekujemo, pa me to zato i najviše raduje. Odluka o dodjeli priznanja odličnim studentima sveučilišta u Zagrebu u povodu 320 godišnjice osnivanja sveučilišta, to su ovi odlični studenti. Prvo Pravni fakultet, Snježana Novak, Josip Ljubišić, Danica Ljubić. Ekonomski fakultet, Martina Štimac, Velimir Šonje, Anita Bičarić. Filozofski fakultet, Nenad Lovrić, Snježana Vrdoljak, Vesna Jazdorec. Prirodoslovno-matematički fakultet, Sinića Žampara, Nino Šalan. Medicinski fakultet, Dinka Pavičić, Vedran Stefanović, Mladen Sovrčić. Stomatološki fakultet Ana Verić, Veterinarski fakultet Valentina Stojanova i Dragutin Kuhar, Farmaceutsko-biokemijski fakultet Koraljka Huderer, Arhitektonski fakultet Goran Juričić, Fakultet građevinskih znanosti Zoran Čosić, Andreja Šafa Sasunić i Damir Borić, Geodetski fakultet Mirko Husak, Fakultet strojarstva i brodogradnje nastavnik Juli Tanja Jurčević, Damir Vanđelić, Elektrotehnički fakultet Tomislav Brozić, Sandra Bilčar, Milenko Horvat, Tehnološki fakultet Ivana Murković, Gordana Keča, Prehrambeno-biotehnološki fakultet Marijana Hudina, Rudarsko-geološko-naftni fakultet Vlado Žufić i Blanka Cvetko, Fakultet poljoprivrednih znanosti Ivica Buhiniček, Emica Drašner, Anka Bekavac, Šumarski fakultet Tatjana Futač i Krunoslav Arač, Fakultet političkih nauka Nehat Sadiku, Fakultet za defektologiju Ljiljana Stanković, Fakultet za fizičku kulturu Igor Glavičić, Fakultet organizacije i informatike u Varaždinu Ljiljana Friščić, Metalurški fakultet u Sisku Damir Hršak, Akademija dramske umjetnosti Ivan Vidić, Muzička akademija Suzana Marinković, Viša grafička škola Nenad Petrović, Viša tehnička škola Rade Končar Dubravko Lektorić i Akademija likovnih umjetnosti Gordana Kovačić. Također je znanstveno nastavno vijeće na svojoj istoj sjednici donijelo zaključak da izrazi zahvalnost profesorima sveučilišta koji su umirovljeni u školskoj godini 88-89. i da im dodijeli plakete sveučilišta u Zagrebu. To su sljedeći profesori: Pravni fakultet Branko Jakača, Ekonomski fakultet Stanislav Kliment, Josip Sudar, Fedor Roko, Filozofski fakultet Aleksandar Klaker, Medicinski fakultet Vladimir Gabrić, Stojan Knežević, Franjo Posoković, Zvonimir Košutić, Željko Maričić, Viktorija Marinšek-Tičinšaj, Mirko Pejić, Ivan Šimonović, Nevenka Šoljan, Milan Vidović, Sreto Vukadinović.
Stomatološki fakultet, Vladimir Lapter, Vladimir Amšo, Nenad Červen. Veterinarski fakultet, Milan Kralj, Milan Bolinec, Dubravko Timet, Srđan Rižnaj. Farmaceutsko-biohemijski fakultet, Jelena Momirović-Uljan. Fakultet strojarstva i brodogradnje, Veljko Prlek, Šime Šalaj. Fakultet poljoprivrednih znanosti, Mislav Dujmović, Nevenka Plavčić, Dubravka Premužić, Hrvoje Zlatić. Fakultet za defektologiju, Marija Novosel, Vlasta Poludugač. Akademija dramske umjetnosti, Drago Krčan. Institut za medicinske istraživanja, medicinu rada, Krista Kostijan Šimonović. I Akademija likovnih umjetnosti, Želimir Janiš. Ova priznanja će biti uručena posebnom prigodom. Ja bih želio ovdje ispraviti dio naših grešaka. Među nama je i čitav niz uglednih društveno-političkih radnika. Tako je ovdje potpredsjednik Sabora, dr. Tomislav Rođević. Tu je dr. Milivoj Solar, predsjednik Komiteta za prosvjetu. Tu je Mladen Radmilović, član predsjedništva Republičke konferencije Socijalističkog saveza Hrvatske, tu je drugarica Ruška Mance, predsjednica Gradske konferencije Socijalističkog saveza, tu je dr. Velimir Sriča, predsjednik Komiteta za znanost u Zagrebu, pa im se zahvaljujem što su odazvali, što su ovdje i zahvaljujem se i našim glavnim gospodarstvenicima, što još uvijek njihove obaveze nisu odbere od nas. Mi smo u završnoj fazi naše ove svečanosti. Mogu objaviti da smo dobili seriju telegrama s dobrim željama iz Dubrovnika, predsjednik grada. Zatim imamo Robert Kašić, imamo Fabio Roversi Monaco, Retore Universitet Bologna, predsjednik Prirodne komore Istre, profesor Šime Vidulin, Evropski centar za mir i razvoj Universitet za mir i Ujedinjenih nacija, Simonida Marjanović, predsjednik savjeta i Negoslav Ostojić, izvršni direktor. Želim objaviti za one koji ne znaju da je Evropski centar za mir sa sjedištem u Beogradu članica ovoga sveučilišta. Oni će pripremiti posebnu raspravu o problemima mira i razvoja. Dobili smo od Hisena Ibre iz Prištine također telegram i od doktora Ejupa Slati Statovci, pravni fakultet Priština. I mi se i na ovaj način zahvaljujemo na ovim porukama. Preostalo nam je da samo spomenemo ono što je u materijalima, to je i završen dio dnevnog reda. Mi smatramo da odavde trebamo otići sa još nekoliko inicijativa. Jedna je da se osnuje zajednica pokrovitelja i sponzora sveučilišta u Zagrebu. Ona bi na temelju jednog pravilnika okupila pokroviteljske organizacije koje imaju izravan interes za takvu suradnju ili imaju razumijevanje za opći napredak i stabilnost sveučilišta, njegovih sastavnica itd. Pokrovitelji prate rad sveučilišta, koriste se njegovim kapacitetima, primaju savjet ili drugu pomoć, a za uzvrat pomažu materijalno i ili moralno svoje sveučilište. Drugo, hoćemo osnovati fond, zakladu za obnovu i modernizaciju sveučilišta. To je ono o čemu je govorio predsjednik Siva Marković, da se ne možemo u razgovoru kad nas je primio u pauzi između dvije sjednice, zajedno su Univerziteta Jugoslavije primio jednu delegaciju, pa nam je rekao da se naravno dalje ne možemo oslanjati samo na državu, nego moramo misliti i na ove izravne mogućnosti suradnje sa onima koji trebaju sveučilište i koji imaju sredstva. Dalje hoćemo osnovati društvo prijatelja i bivših studenata sveučilišta u Zagrebu, Alma Matris Alumni. Ona bi trebala okupiti bivše studente, nastavnike, radnike i prijatelje sveučilišta. To društvo imat će počasnog predsjednika. Mi ćemo predložiti da prvi počasni predsjednik bude Vladimir Prelo, Nobelovac i dobitnik povelje grada Zagreba i počasni doktor. I da ono osniva svoje sekcije, imamo informaciju da je u Torontu već na putu da se formira takva skupina. Moramo objaviti tužnu i neugodnu vijest da je profesor Banac koji je došao i mi smo mu danas odavili posebno priznanje, koji radi na osnivanju ovakvog društva Alma Matris Alumni na čuvenom sveučilištu Yale Alumni, na kojem se nalazi još jedan veliki znanstveni odavde
profesor Damaška, vjerujem i neki drugi. Oni se okupljaju i formiraju već jednu ovakvu sekciju. On je došao u Zagreb na moj poziv i sutra je trebao držati uvodno predavanje o historiografiji danas. Imao je, nažalost, u Zagrebu tešku prometnu nesreću i nalazi se u velikoj zdravstvenoj nevolji, u traumatološkoj bolnici, odvojen od obitelji, odvojen od nas koji je došao. Mi smo mu izrazili dobre želje, mi ćemo ga sačekati da ozdravi i održat će predavanje na istu temu, na istom mjestu za povjesničare i druge koji su zainteresirani. Mi ćemo mu odati posebno priznanje, ne vjerujem, ja predlažem sada već da mu se dodijeli plaketa našeg sveučilišta, o čemu će se nakon odlučiti. Mi u tom smislu govorimo i o drugom hrvatskom zagrebačkom sveučilištu, to su oni koji su rasuti po svijetu, a nalaze se po sveučilištima. Mi želimo da posebno s njima surađujemo i to je ta jedna od tih naših prije toga, prije nego što počnemo, mi bi vas zamolili da skrećemo vam pažnju na naš program. Mi smo ovime završili kad izađemo odavde, skinućemo ove svečane ceremonijalne odore i od sutra dalje 10 dana ćemo raditi bez toga o različitim temama iz programa. Vidite koje su to teme od sveučilišta u razvoju znanosti preko Univerziteta znanosti čovjeka u okolišu, nedjelju, ponedjeljak, tehnologije. Pivaj mi pismu, grudo moja. Pivaj mi pismu, o grudo moja. O grudo moja, o nasmijanom licu, šaga pokroviva. Pivaj mi pismu, o pivaj mi pismu, grudo moja.